Pa evo, iskreno, moja namjera kada sam iznio vijećničko pitanje koje je vezano za postojanje tri udruge koje praktički nose isto ime, jeli, vezane su za vaterpolo klub Jug, nije bilo da se pokrene neka policijska istraga, nego jednostavno da javnost koja želi čuti zašto je to tako, dobije odgovor na to pitanje. Međutim, evo, dobio sam poziv policije, pozvan sam na obavijesni razgovor, praktički na osnovu svog iskaza na gradskom vijeću. Tamo sam ponovio sve ono što sam iznio na gradskom vijeću i evo, izgleda da je policija pokrenula istragu. Ja ne znam što sve istražuju kada su u pitanju te tri udruge. To će vrijeme pokazati. To i je posao policije, posao nas gradskih vijećnika je da pitamo ona pitanja koja su ugodna i ona koja su manje ugodna.